masovni znanstveni pokusi izrada slime ljigavaca pokazali su se kao siguran recept za odličnu zabavu za najmlađe posjetitelje ovoga vikenda u Porta Novi. Slajmovi, to vam se radi pomoću nekoliko različitih recepta. U neke se stavljaju čak tekućina za leće, u neke se stavljaju pjena za brijanje. Oni su svi različite teksture, iz nekog razloga su djeci to strašno zanimljivo. A ovdje danas u Porta Novi djeca imaju priliku uređivati ih po svojoj želji, dodavati šljokice, razno razne materijale koji će im možda ih ukrutiti ili olabaviti, tako da svakako je zanimljivo. A uz to sve još radimo i eksperimente, odnosno pokuse znanstvene sa djecom, koji su uvijek velika fascinacija. Jako je puno djece koji će uspjeti svi doći na red za nešto barem. Pa znate šta, mi se stvarno nadamo da hoće, iako nadamo se da ona djeca kao dobiju ljigavca da će otići, jel, nakon što ga urede, ali to nije najčešće tako. Kad neko dobije jedan, naravno uvijek bi htio još jedan i ne možemo ih kriviti, mi odrasli smo tako često. Međutim, imamo materijala dovoljno, samo je potrebno malo strpljenja i svi će doći na red. Omiljena igračka 90-ih opet je postala popularna. Žuti, zeleni, plavi ili šljokičasti samo su neke od verzija koje možete napraviti i sami. A kako? Klinci su ovoga vikenda, ako već ne znaju, mogli naučiti u Porta Novi. Jesi inače prije nekad radila slajmove? Da. I što je tu tako super? Pa zato što ga možeš razvlačiti i onda se možeš kasnije igrati s njim. A je li teško ga napraviti? Da. Što se sve mora raditi? Pa mora se... treba se dodati sastojci i onda neki se moraju držati u frižideru nekoliko dana. Saznali smo kako ne postoji bolji osjećaj nego kad napuniš posudu s ljigavcem pa radiš rupe u njemu, ili kad ga razvlačiš po rukama, ili kad ga stisneš pa ti prolazi kroz šake. Kad je Portoš u akciji, to znači da će biti puno besplatnog šopinga za posjetitelje koji se u tom trenutku nađu u Porta Novi. To smo ovoga vikenda učinili 25 puta. I to zahvaljujući trgovinama Denis, Nike, Leggero, Levis, Office Shoes, Pink Panda, Poleo, Simple i Tom Taylor. A mi vam donosimo reakcije samo nekih od sretnih dobitnika. Pa evo, sa sinom tražimo igračke neke, tako. I 150 kuna koji će dobro doći. Super, super, hvala. Pa iznenađeni sam, iznenađeni. Krenuli smo kuć i bam, dijete je potrčalo za Portošom i 200 kuna zaradilo. Rođendan mi je danas, pa onda... Ja, počestitam. Hvala. Pa onda, došla sam potrošiti novce koje sam dobila, ali još bolje. I sad imate još 150 kuna više. Da. Jesi se iznenadila sad? Da. I reci mi, na što ćeš potrošiti ovaj bon? Ne znam još. Šokirana sam stvarno. Hvala vam, baš ste nas obradovali. Hvala. Jeste zbog nečeg određenog ovdje u Office Shoes-u? Pa da, da vidimo čisto šta ima onako. Muž nešto razgleda, ja isto i tako. Zadovoljna sam jako, jeva čekam. Što ti treba od ponuđenog? Ma sve. Jeste se iznenadili? Jesam, ugodno, jako. Jeste prvo zbog nečeg... Prvo sam pobjegao, onda sam vidio... Da, gospođa me vija, pa evo, 200 kuna. Jeste zbog nečeg određenog ušli u Levis? Ne, čisto da bi imalo priljetne jakne i ništa posebno. Sad će biti puno povoljnije s ovim. Naravno, s ovim da, svakako. Nisam iz Osijeka, iz Požege i nisam, baš sam se iznenadila. Što tražite, što kupujete? Pa nešto bih unuku kupila. Baš lijepa gesta i iznenađen sam. Vi ste već nešto odabrali ovdje u trgovini? Jesam, je upravo u majicu koja je na meni. I iznos će jako dobro doći. Jako dobro, eto, hvala vam još jednom. Iduće subote, 2. ožujka, od 16 do 19 sati, u Porta Novi vas očekuju maškare. Zabavne igre, natjecanja, kreativne radionice, a najbolje u natjecanjima, naravno, osvajaju vrijedne nagrade. 500, 300 ili 200 kuna na potrošačkoj kartici za shopping u Porta Novi.